Lijep pozdrav svim gledateljima Adriatic televizije. U vijestima dana pogledajte. Ministrica za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku Vesna Bedeković u radnom posjetu Zadarskoj županiji. Akcija provjere zdravlja u organizaciji Zavoda za javno zdravstvo povodom Svjetskog dana srca. Osnovna škola Petra Preradovića nizom sportskih aktivnosti obilježila Europski školski sportski dan. U Arheološkom muzeju Zadar otvorena je izložba Arheološkog muzeja Istre. Ministrica za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku Vesna Bedeković u radnom posjetu Zadarskoj županiji obišla je ustanove za socijalnu skrb kako bi se iz prve ruke upoznala sa stanjem ustanovama kojima je resorno ministarstvo osnivač te projektima na području cijele županije. Ministrica za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku Vesna Bedeković sa suradnicima tijekom cjelodnevnog posjeta Zadarskoj županiji održala je sastanak sa županom Božidarom Longinom, pročelnikom Marunom, ravnateljima svih centara za socijalnu skrb, predstavnicima podružnica centara na području Zadarske županije. Tema je aktualna situacija u ustanovama iz sustava socijalne skrbi, a kojima je osnivač Republika Hrvatska. Suradnja koju smo do sad imali, a evo i ovaj današnji sastanak potvrđuje jednu izuzetno kvalitetnu suradnju između Ministarstva demografije, obitelji, mladih i socijalne politike i Zadarske županije. Dakle, zahvaljujem gospodinu županu na današnjem prijemu. A ono što je bio i osnovni, jedan od bitnih naglasaka današnjeg sastanka je bilo privođenju kraju svih aktivnosti vezanih za uvođenje fizičke i tehničke zaštite u centre za socijalnu skrb i podružnice centara. I evo mogu reći da i u Zadarskoj županiji sve aktivnosti privodimo kraju. Dakle, uglavnom u svim centrima i podružnicama je privedena kraju javna nabava, dobivene su sve suglasnosti, svi centri imaju pokriveno, dakle, ili zaštitarskom službom ili, dakle, detektorima. Sve ono što još preostaje za ugraditi do kraja ovisit će, evo, o dobavljačima i o vremenu koje je trebalo da se, koje će još trebati da se neke stvari dovrše. Sastanak nije bio kratak, ali evo vidite, svaki tjedan dobivamo posjetu iz Zagreba ministra. Dakle, ministar jedan, to znači da je ova vlada na terenu, što smo danas rekli, iako je sastanak u domu županije, praktički je gospođa ministrica bila domaćin i mi smo dosta je trajao sastanak, ali smo prošli sve ustanove. Ima lijepih vijesti, ima lijepih novosti. Nećemo vam sve reći odmah. Dolaze nove zgrade, biti ćemo u sljedećih mjesec dana, ćemo priličiti otvorenja nekakva. Osim zaštite djelatnika ustanova, govorilo se i o drugim poduzetim mjerama. Između ostaloga idemo na postizanje i dobivanje, dakle, statusa službene osobe za sve socijalne radnike i sve stručne radnike u sustavu socijalne skrbi. U tom smislu kazneni zakon imamo već u javnom savjetu, gdje su već unesene odredbe kojima se, dakle, svim socijalnim radnicima i stručnim radnicima u sustavu dodjeljuje status službene osobe. Zakon će ići na prvo i drugo čitanje u Hrvatski sabor i bit će donesen, odnosno stupit će na snagu sa idućom godinom, dakle s 1. siječnjom. Jednako tako, ono što je izuzetno bitno, osnaživati socijalne radnike u smislu stalnog stručnog usavršavanja kako bi mogli odgovoriti na sve kompleksnije izazove s kojima se susreću u današnje vrijeme. A isto tako, ne samo njihovo stručno osnaživanje, nego i kadrovsko i brojno osnaživanje. Tijekom dana ministrica Bedeković zajedno sa suradnicima iz nadležnih službi koji pružaju stručnu podršku centrima za socijalnu skrb te domovima socijalne skrbi i centrima za pružanje usluga u zajednici posjetila je Centar za socijalnu skrb Zadar, Dom za odrasle Sveti Frane, Dom za odgoj djece i mladeži, Centar za socijalnu skrb Biograd na Moru i Centar za rehabilitaciju Sveti Filip i Jakov. Svake godine 29. rujna obilježava se Svjetski dan srca. Tim povodom danas je organizirana akcija Zavoda za javno zdravstvo. Djelatnici su građanima besplatno mjerili šećer u krvi i krvni tlak, izračunavali indeks tjelesne mase i procijenili kardiovaskularni rizik.
Krajem rujna svake godine obilježava se Svjetski dan srca. Utemeljila ga je Svjetska kardiološka federacija 2000. godine. Glavni cilj je informirati što veći broj ljudi kako su bolesti srca i moždani udar vodeći svjetski uzroci smrti koji godišnje odnose 17,3 milijuna života. Danas smo se ispred zavoda okupili i pozvali smo naše sugrađane da nam se pridruže u obilježavanju Svjetskog dana srca. Naime, svake godine krajem rujna obilježavamo Svjetski dan srca kako bismo posjetili naše sugrađane da se 80% prijevremenih smrti od moždanog i srčanog udara može spriječiti promjenom životnih navika. Tako da uključimo svaki dan zdravu prehranu, redovitu tjelesnu aktivnost, a da nezdrave životne navike malo smanjimo. Znači i pušenje i pretjeranu konzumaciju alkohola moramo smanjiti, ako možemo u potpunosti otkloniti, a svaki dan pokušati jesti zdrave obroke, 5 obroka voća ili povrća na dan, i to je ono čime možemo za početak već danas obećati sami sebi da ćemo uključiti bar jednu zdravu životnu naviku. U Zadarskoj županiji godišnje umre 800 osoba od kardiovaskularnih bolesti, no ono što je bitno naglasiti jest činjenica da se u posljednjih 20 godina postotak smrtnosti u mlađoj životnoj dobi smanjio. Svake godine u Zadarskoj županiji umre 800 osoba od kardiovaskularnih bolesti. Na prvom mjestu su ishemijske bolesti srca, ili kako mi to u narodu kažemo srčani udar, a na drugom mjestu moždani udar ili cerebrovaskularne bolesti. Isti je poredak i u muškaraca i u žena. Ono što možemo reći da je Zadarska županija među 5 županija sa najnižom smrtnošću od kardiovaskularnih bolesti, i ono što također možemo za Zadarsku županiju naglasiti da je smrtnost u mlađim životnim dobima zadnjih 20 godina smanjena. Prije 20 godina 15% umrlih od kardiovaskularnih bolesti su bili mlađi od 65 godina. Sada je to 11%, s tim da se stopa smanjila sa 84 na 72 umrle osobe u mlađoj životnoj dobi na 100.000 stanovnika. Povišeni rizik za kardiovaskularne bolesti imaju osobe s neliječenim visokim krvnim tlakom i oni koji boluju od šećerne bolesti, ukoliko je bolest slabo kontrolirana. Ono što mi svakako preporučamo da bi jednom godišnje trebalo napraviti nekakav sistematski pregled, posebno za osobe koje su starije od 60, odnosno od 50 godina. Jako je važno u dobi preko 50 godina redovito ići i izmjeriti krvni tlak, izmjeriti šećer. Posebno kod osoba koje imaju u obiteljskoj anamnezi kardiovaskularne bolesti, oni bi trebali krenuti i malo ranije na te preventivne preglede. Osobe koje imaju već povišen krvni tlak, koje imaju povišeni šećer, moraju te kontrole nešto češće napraviti. A druga jako važna stvar je da svoju terapiju redovito uzimaju. Uz tu terapiju su potrebne i nekakve higijenske mjere koje podrazumijevaju redovitu tjelesnu aktivnost i pravilnu prehranu. Upravo je visoki krvni tlak i povišen šećer su glavni rizici za nastanak srčanog i moždanog udara uz pušenje i pretilost. Zadrani su danas imali priliku besplatno izmjeriti šećer u krvi i krvni tlak, a djelatnici su im izračunali kardiovaskularni rizik. Već danas možete promijeniti životne navike, kuhati i jesti zdravije, više vježbati i prestati konzumirati duhan. U osnovnoj školi Petra Preradovića održan je Europski školski sportski dan. Uz brojne plesne i sportske aktivnosti, učenici su uz nastavu zamijenili dobrom starom rekreacijom. Europski školski sportski dan je paneuropska inicijativa čiji je glavni cilj promocija tjelesne aktivnosti i zdravlja među učenicima. Kao jedna od fokus tema Europskog tjedna sporta, u Hrvatskoj se provodi već posljednje 2 godine i ostvaruje značajne rezultate. U 2016. godini ukupno je sudjelovalo oko 130 osnovnih i srednjih škola Republike Hrvatske, odnosno oko 23.000 učenika i njihovih voditelja. A 2017. godine broj učenika i njihovih voditelja povećao se na više od 33.000, te oko 200 uključenih osnovnih i srednjih škola, učeničkih domova i športskih organizacija. Zadarska osnovna škola Petra Preradovića u ovoj manifestaciji sudjeluje već dugo. A evo, mi po 6. puta već obilježavamo Europski tjedan sporta, a od prije 2 godine petak u ovom tjednu, zadnji petak, je zapravo posvećen i obilježava se Europski dan školskoga sporta.
I mi to svake godine obilježavamo nizom sportskih aktivnosti, pozivamo isto tako goste da nam dođu. Pa ove godine je s nama boksački klub, stolnoteniski klub, tenis klub Zadar, klub atletike Fortius. I NK Zadar, nažalost, nije mogao doći, ali obećali su da će drugi put. I ja sam tu malo zaplesala, eto. Tako da, eto, napravimo zapravo promidžbu sporta, promidžbu zdravog načina života, kretanja. Znamo da to puno fali današnjoj djeci koja su uz kompjutere i slično, pa mislim da je ovo osvještavanje tog zdravog načina života i kretanja. Različitih ima sportova, a i djeca su različita, stoga je svatko imao izbora izabrati što mu najbolje odgovara. Cure vole zumbu. Mislim da dečki vole nogomet, dosta košarku. Cure vole odbojku, da, i odbojka nam je u dvorani. Tako da, stolni tenis, vole zapravo sve. Definirano je 5 najvažnijih razloga za održavanje Europskog školskog sportskog dana, među kojima su i naglašavanje važnosti tjelesne i zdravstvene kulture i školskog sporta, te promicanje zdravlja i dobre forme kroz cjeloživotno učenje. Kako god se okrene, beneficija je mnogo. Donese jednu pozitivnu atmosferu, jedan pozitivan duh i nekako smo svi kao jedno. Zato smo počeli cijeli show sa onom pjesmom We Are One, koja je postala kao himna naša, da smo jedno u svemu što radimo. I eto, ozračje jedno je potpuno drugačije. Svi smo s njima, učitelji, ja sam s njima, tako da mislim da to doprinosi puno duhu škole. Napomenimo kako se u ovoj zadarskoj školi šport itekako promiče. Pored redovite nastave imamo i sportski klub, imamo i izvan nastavne aktivnosti. Igra se i nogomet, i odbojka, i košarka, i sudjeluje se na natjecanjima. Dosta se radi na sportu. Eto, ja ga potičem jer se i sama bavim, pa vidim da i u podmakloj dobi čovjek može biti u formi i da može biti naprosto aktivan i zdrav koliko je to moguće. U zdravom tijelu zdrav je i duh, a u ovo vrijeme kada su djeca sve manje po dvorištima, ovakav dan školskog sporta itekako dobro dođe. U Arheološkom muzeju otvorena je izložba Izrada i pečenje keramike na neolitički način Arheološkog muzeja Istre. Izložba prikazuje problematiku nastanka i proizvodnje posuda u lončarstvu mlađeg kamenog doba. Doktor znanosti Romuald Zlatunić, viši kustos Arheološkog muzeja Istre, autor je izložbe Izrada i pečenje keramike na neolitički način, koja prikazuje problematiku nastanka i proizvodnje keramičkih proizvoda od rano neolitičkog razdoblja pa sve do kasnijeg neolitika. Eksperimentalna arheologija, znači izrada pečenje keramike na neolitički način, koja je u biti rezultat mojeg dugogodišnjeg istraživanja doktorske teme, tehnologije neolitičke keramike na području Južne Istre, a tu mi je dosta pomogla, nažalost, kolegica koja je preminula prije nekoliko dana, Marina Orlić, koja je bila jako dobar keramičar i jako dobar stručni suradnik. Na izložbi se mogu vidjeti izložbeni panoji, originalni neolitički keramički ulomci, ali i antropomorfne figurice te replike eksperimentalno izrađenih posuda od kojih valja istaknuti kultnu posudu Riton. Meni najljepša posuda je Riton, kojeg nalazimo od Italije pa do Grčke i u kontinentalnom zaleđu Bosne, Kosova i Albanije. Ovo je prototip Ritona iz Blaza 3 u Albaniji, koje prilazi iz ranog neolitika u srednji neolit. Istraživanje na temelju kojeg je nastala ova izložba provodilo se u dvije etape, 2009. i 2014. na 2015. godinu. Zahvaljujući rezultatima toga istraživanja, Zlatunić i njegova, nažalost, prerano preminula suradnica keramičarka Marina Orlić, tehnički i vizualno postigli su strukturu posuda koja odgovara onima izvornima iz tog razdoblja. 2009. je bio onaj industrijski postotak, kako gledamo keramiku, to je vrlo uspješno, a ovo je plafon. Tako da je to temelj stvarno za eksperimentalnu arheologiju, pogotovo što se tiče istraživanja prapovijesne keramike. Izložba traje do sredine studenog, a dan prije njenog zatvaranja predviđena su predavanja i radionice za sve zainteresirane, bez obzira na dob. Lucija Mijolović u Zadar se vratila s 4 srebra.
Pod budnim okom trenerice Danijele Kurtin, Luce, kako od milja zovu, briljirala je na Europskom prvenstvu za plivače s Down sindromom. Više u prilogu koji slijedi. Na Europskom prvenstvu za plivače s Down sindromom hrvatsku reprezentaciju predstavljale su tri plivačice i jedan plivač. Lucija Miolović u svoj Zadar vratila se sa 4 srebra. Natjecanje se održalo na Sardiniji, a evo što kaže naša Luce. Luce, koliko medalja si osvojila? 4. Jesu sve srebrne? Jesu. Jesu ti zadovoljna? Zadovoljna. Jel ti bilo teško? Je. A kako si to uspjela da ti bude lakše? Jesi puno plivala? Ja plivala. A jesi trenirala? Trenirala. Je ti bilo lijepo u Italiji? Je. Jesi sretna? Jesam sretna. Zadrani su ponosni na svoju sugrađanku, baš kao i Lucin plivački klub Zadar. Trenerica Danijela otkrila je pojedinosti sa natjecanja. Samo natjecanje sastojalo se u 4 dana, ujutro su bili kvalifikacije, popodne su se plivala finala, znači koji ispliva u prvih 8, popodne pliva finala, bori se za medalju. Osim toga imali smo jedan dan odmora, razgledavanja Olbije koji je prekrasan gradić, išli smo i na plažu. Znači nije sve usmjereno u samo to plivanje, mada je to stvarno to plivanje iz godine u godinu je sve jače i jače i konkurencija je sve jača i jača. Tako da imamo i taj socijalni dio, društveni dio gdje se oni međusobno druže, gdje se oni napokon skupe u tolkom velikom broju na jednom velikom natjecanju, izmjenjuju iskustva, plešu, igraju se, druže se i eto, taj isto jedan vid koji je vrlo zanimljiv i bitan njima. Zvijezda je opet bila Lucija Miolović i vratila se sa medaljama u Zadar. Vratila se s medaljama, bilo nam je super, pripreme su nam stvarno kratke bila, uvijek ponavljam isti taj problem, nemamo bazen cijeli 8. mjesec. Da smo se više spremali, bilo bi to i puno jače, međutim da, imamo 4 srebra u njenoj kategoriji. Znači M1, to je od 25 do 35 godina, to su njene 4 discipline prsno i 50 krav. Samo plivanje bilo je korektno, međutim mislim da bi bilo puno bolje da smo mrvicu više se spremale i onda bi bila još bolje. Svi predstavnici Hrvatske hrabro su se borili u jakoj konkurenciji od 17 zemalja. Trenerica je objasnila kako je raditi s djecom s Down sindromom. Drukčije zato što sve treba prilagoditi nekako njima, ne smiju se raditi nekakve prekomplicirane stvari i bitno je kod njih ponavljanje. Što više ponavljaju da dođemo do nekakve usavršivanja nekakve tehnike. Nema toliko povratne, pričaju toliko previše, tako da nema povratne informacije i drugčije je, ali je izazov. A sve što je izazov, meni je zanimljivo. Kurtin je rekla kako bi svakom preporučila rad s ovom djecom i da svatko tko želi probati, definitivno bi trebao. Drugčiji je rad, drugčija ljubav, drugčiji intenzitet, drugčija energija. Kogod ima volje, želje probati, nek proba da vidi u kojim razmjerima sve to može ići, tako da stvarno bi preporučila se njim. Već danas ekipa plivačkog kluba Zadar otišla je na putovanje u sklopu Erasmus projekta Sport is All u Palermo, a detalje donosimo kad se vrate u Zadar. Sretan put i još jednom čestitke našoj Luci Miolović. Danas je bilo sunčano i ugodno toplo. Očekuje li nas i sutra sunčano, pogledajte u vremenskoj prognozi. Vrijeme je danas sunčano i vrlo toplo. Puhalo je slabo do umjereno jugo, te sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 19, a najviša dnevna uglavnom između 22 i 27 stupnjeva Celzijusa. Vrijeme sutra i dalje pretežno sunčano, puhat će jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 19, a najviša dnevna uglavnom između 22 i 27 stupnjeva Celzijusa. Pratili ste vijesti dana, Adriatic televizije, ostanite uz naš program, želimo vam ugodan vikend.